Donosimo izračun usklađenih pojedinih kategorija mirovina koji će se na računima pronaći u rujnu. Prosječna stopa svih mirovina u srpnju iznosila 468 eura bez međunarodnih ugovora, odnosno 414 eura s međunarodnim ugovorima. Prosječna mirovina bez međunarodnih ugovora će nakon usklađivanja iznositi 508 eura. Prosječna mirovina s međunarodnim ugovorima će iznositi 449 eura. Prosječna starosna mirovina bez međunarodnih ugovora za srpanj iznosila je 515 eura. Za rujan će ona iznositi 558 eura. Prosječna starosna mirovina s međunarodnim ugovorima je za srpanj iznosila 441 euro, a sada će biti 478 eura. Najniže mirovine su s međunarodnim ugovorima u prosjeku iznosile 291 euro. S povećanjem će iznositi 316 eura. Najniže mirovine bez međunarodnih ugovora iznosile su 319 eura, a sada će iznositi 346 eura. Najviše mirovine s međunarodnim ugovorima u srpnju iznosile su 1201 euro. Prema izračunu stope usklađivanja iznosit će 1303 eura. Najviše mirovine bez međunarodnih ugovora su iznosile 1262 eura. U rujnu će ovi umirovljenici dobiti mirovinu od čak 1369 eura. U kategoriji korisnika mirovina po posebnim propisima, prosječna mirovina za hrvatske branitelje iz Domovinskog rata je iznosila 968 eura. Ove mirovine će iznositi 1049 eura. Djelatne vojne osobe su u srpnju imale mirovinu od 639 eura, a novim izračunom će se ovaj iznos povećati za 693 eura. Mirovine priznate prema općim propisima, a određene prema Zakonu o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata, iznosile su 464 eura, a sada će iznositi 503 eura. Više informacije o iznosima usklađenih mirovina pročitajte na portalu mirovina.hr.